nove tehnologije nam omogućavaju da se lakše i brže sastajemo, a mi se sastajemo teže i manje. Još neke 2014. smo se fizički nalazili. Jel me čujete? Čujemo. Dobro, možemo nastaviti. Može. Kad je počeo prvi vinski program 2014. onda smo se fizički nalazili i mnoge od vas sam osobno poznavao i vi mene. Isto tako i članovi našeg odjela tadašnjeg za vinarstvo su isto tako se sastajali sa korisnicima, sa njihovim savjetnicima, ali kažem, evo, došla su neka vremena da fizički sastanci su rijeđi, no, međutim, mi vas sve jednako volimo. Juče je bio 8. ožujak i svima gospođama, gospodičama, to je Evropa rekla da ne treba raditi razlike, dakle svima ženama čestitamo Međunarodni dan žena, želimo da budu obasute pažnjom svaki dan, ne samo 8. marta i da prihvate civilizacijske tekovine jednakosti među spolovima, tako da svi mogu biti kao samoborke, jer one piju vino zlonci. Tako da mi smo vinari i mi to pozdravljamo, dakle tu ravnopravnost u pijenju vina. Dobro, šalu na stranu. Još jednom pozdrav svima vama iz vinskog sektora i svima vama iz službi podrške našim vinarima i vinogradarima na početku jednog natječajnog ciklusa za koji bismo htjeli da bude sa velikom iskorištenosti, jer po različitim novinama imamo dosta osjećaj da su medijske kritike se osule na ministarstvo, na agenciju, pa tako znate, najgore kad vam do uha vaših šefova dođe da nešto nisi dobro napravio, onda misliš kako sam to mogao napraviti bolje. Uglavnom nama su zamjerke da nam je ona jedna godina loše iskorištenosti sredstava vinske omotnice nekakav grijeh. Međutim, još jednom ponavljam, jer rijetko imamo priliku to ponoviti, a potrebno je znati, mi smo iz prethodnog programskog razdoblja prenijeli rezervacije i projekte u ukupnoj količini rezervacija jednog optimalnog iskorištenja vinske omotnice. Međutim, nekoliko odustajanja, nekoliko prolongacija završetaka, ne optužujemo nikog, gospodarske prilike su takve kakve jesu. Međutim, nema sankcije za onog ko odustane. Znači, nekoliko odustajanja od završetka velikih projekata dovelo je do slabog iskorištenja omotnice u toj godini i nije korektno, dakle, da se samo drvlje i kamenje glede isključivo niti na te koji su odustali, ali isto tako niti na prateće službe, poglavito agenciju, ministarstvo programira, ne može naći način kojim bi se ovaj novac koji je evropski novac prebacio u korištenje u razdoblju M+2, jer to nije domena da to može odrediti ministarstvo. Iz tog razloga, znači,
ono što u pojedinoj godini nije iskorišteno se bilježi dakle kao postotak neiskorištenja. U povjerenstvu koje u kontinuitetu godinama radi izmjene i dopune pravilnika sjede i predstavnici 4 regionalne organizacije, nekoliko komora, HUP-a, akademska zajednica. Znači, u određivanju onih pravila koje mi nacionalno možemo odrediti sudjeluju svi i svima nama je cilj bio smanjiti administraciju, pojednostaviti uvjete i omogućiti ubrzanu obradu vaših prijava. To je od prvog pisanja programa za vinsku omotnicu do sada uvijek bila glavna premisa. Međutim, svaki trenutak je nosio s sobom pojedine nekakve aktualne zadatke, pa se je tražilo da disperzija bude svima, ne samo njima, da bude i malima, ne samo velikima, tako dalje i prema tome su se kriteriji, recimo bodovanja prije nego što uopće dođemo do tog slajda, dakle prilagođavali. Tako da svi koji su članovi povjerenstva volio bi da na sjednicama povjerenstva uporno zastupate one stavove za koje smatrate da su bitni, a ne kasnije kad se pravilnik objavi, da onda nekakvim sporednim putevima dolazite do autoriteta i kažete, sad to je trebalo drugačije. Ne radi toga da bi ja sebe htio zaštititi, najmanje je to bitno, ja sam sad star čovjek i ne moram se štititi, nego radi toga što je postupak donošenja pravilnika, izmjena i dopuna pravilnika, toliko birokratski zadan da se pojedini uvjet u pravilniku ne može promijeniti i objaviti u Narodnim novinama u roku kraćem od 3 mjeseca. Znači, postoji zadana procedura predodobrenja promjena, postoji obvezatno trajanje e-savjetovanja od mjesec dana, postoji razdoblje za potpisivanje i objavu pravilnika, njegovo stupanje na snagu i u najoptimalnijim okolnostima, znači barem 3 mjeseca je potrebno da se to napravi i usuglasi. Ja se sjećam vremena kad se sa hitnim izmjenama i dopunama moglo otići do ministra i praktički meni na leđima ili službeniku na leđima je bio potpisan i istog dana poslan u Narodne novine. Međutim, današnja su vremena i uvjeti promjena pravilnika drugačiji i iz tog razloga je jako važno obrazlagati pojedine uvjete koje zastupate, da se iz svih kutova gledanja na njih razumiju obrazloženja i da onog trenutka kad se pravilnik gradi, kad se on donosi, kad se on priprema, da se shvate međusobno obrazloženja i da se predvide situacije zbog kojih je ovako rješenje bolje od nekog drugog. Niti ministarstvo, niti agencija nemaju većeg interesa da nam vinska omotnica bude dobro iskorištena, dakle niti vi imate želju da nam sredstva ostanu neiskorištena, nego je zapravo potpora da vinski sektor ta sredstva dobije. Znači, to je glavna premisa. Evo, to je za uvod tako, još jednom vas pozdravljam. Današnja radionica će se sastojati od 3 slijeda prezentacija. Ja ću prvih nekakvih 10-15 minuta proći ove glavne promjene koje su se dogodile u pravilniku, posljednjem.
naglasit ćemo neke od najvažnijih promjena, najvažnijih elemenata u tim promjenama, a poslije toga će kolegice iz Agencije za plaćanje reći znači isto tako glavne stvari u provedbenom dijelu. Prijedlog je da pustimo prezentere, dakle da prvo prezentiraju i zbog ukupnog trajanja, a i zbog snimke koja će se kasnije moći otvarati, dakle na stranicama znači programa strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike. Dakle, a raspravu o bitnim elementima eventualno ostavimo za kraj. Naš je prijedlog, razgovarao sam sa kolegicama iz agencije, da bi najbolje bilo dakle, da se pismeno dakle, postavljaju pitanja, bilo u chatu, bilo mailom, kako bi se odgovori dakle, mogli nakon usuglašavanja i raspravljanja objaviti i staviti svima da budu dostupni, da ne bi u ad hoc raspravi i odgovorima dakle, možda i nešto krivo odgovorili. Evo, pa kažem Opet kolega Dražen, krenimo sa prezentacijom. Dakle, klasično u ovom pravilniku, znači pravna osnova i prihvatljivi korisnici, uvjeti prihvatljivosti projekta, intenzitet potpore nisu se mijenjali, dakle, ali smo imali određeni set promjena u strateškom planu zajedničke poljoprivredne politike. Možda sljedeći slajd. Dakle, vi ste pratili znači promjene koje su se događale u prvoj, drugoj, trećoj, mislim da se sad priprema četvrta promjena strateškog plana. Sve te promjene se događaju radi omogućavanja boljeg iskorištenja. Naravno da promjene u strateškom planu mora odobriti dakle, znači jedno šire vijeće, ali se usuglašava sa Europskom komisijom. Može sljedeći slajd. Znači mi smo zadržali 4 ove intervencije, međutim interes nam je, neovisno o tome što su sredstva za mjere informiranja i sredstva za intervenciju promidžbe relativno niska, da bi mogli povećati ta sredstva, znači bilo je upita dosta prema ministarstvu oko toga, da bi povećali ta sredstva onda moramo uštipnuti ili na ulaganjima ili na restrukturiranju vinograda, jer naša omotnica od 10 milijuna i 400 i nešto novaca je tolika kolika je godišnje i ako ne uštipnemo dakle, na jednom mjestu, onda ne možemo staviti na drugom mjestu. Pa možda, obzirom da se već i približava novo programsko razdoblje, mi možemo razmišljati o drugačijoj preraspodjeli među intervencijama, ali u svakom slučaju bilo bi poželjno da se manji programi promidžbe i informiranja prijavljuju, da nam sredstva se iskoriste. U konačnici, ako u pojedinoj godini sredstva iz pojedinih intervencija nisu dakle, dobila zahtjeve za isplatu, a za druge intervencije zahtjevi za isplatu dođu, onda se ta sredstva mogu dakle, prebaciti iz jedne mjere u drugu, pa dakle, na taj način povećati iskorištenje, što smo imali dakle, praksu i u prethodnom programskom razdoblju kad smo imali dakle, više zahtjeva za isplate. Evo, može Dražene dalje. Ovo je priča, ja stanit ću ga, samo da vidimo će li šta nešto pametno. Dakle, što se tiče ograničavanja broja
po projekata po korisniku. Neću vam čitati dakle ovoga slajd, međutim bilo je nekoliko rasprava o ovom ovdje uvjetu. Korisnik koji ima odobren zahtjev za potporu može podnijeti zahtjev za potporu za istu intervenciju nakon podnošenja konačnog zahtjeva za isplatu ili nakon odustajanja od odobrenog zahtjeva za potporu u sklopu iste intervencije. To je jedan od uvjeta koji zbog usuglašavanja i sa drugim intervencijama u strateškom planu, dakle imamo i kod mjera ruralnog razvoja. Ako netko ima takvu situaciju, znači nezgodno je reći mu pa javit će se nakon što završi tekući projekt, ali uistinu ne možemo drugo reći, ovaj natječaj nije posljednji koji se pojavljuje i nadamo se da nakon što korisnik završi svoj projekt koji mu je u tijeku, dakle da tada za sljedeći natječaj može pripremiti novi projekt i prijaviti ga dakle na sljedeći natječaj. Osim u situaciji da postojeći projekt dakle nije ušao u neke svoje faze dovršetka, onda možda on može odlučiti i da odustane, pa da se javi dakle čist na tekući natječaj, odnosno za tu intervenciju. Razine potpore može ostati na novom slajdu. Dakle, razine potpore ostale su na ranijoj razini, tako da se taj dio uvjeta nije bitno mijenjao. Možemo dalje. Kod vinogradara, znači i restrukturiranja, vinogradari upisani u vinogradarski registar, dakle i dalje su zadržali onu to ćete vidjeti kod kriterija bodovanja, dakle bodovnu prednost, da oni koji imaju vinograde imaju nešto veći broj bodova dakle u ovom restrukturiranju, jer nam je interes dakle da oni koji su samo vinogradari unaprijede svoje vinograde. Ovdje bih htio istaknuti situaciju koja tehnički se mora u ovom trenutku dokazivati iz razloga što jednu zadaću vinogradari prema pravilniku o vinogradarstvu nisu dobro iskoristili, a radi se o vinogradarskim položajima. Znači mi imamo trenutno samo sekundu. Reci. Isprika, mislio sam da se ne čujemo dobro. Znači, u pravilniku o vinogradarstvu imamo mogućnost jednostavnog postupka da se u GPS koordinatama definiraju vinogradarski položaj. Čak je u prilogu jedan neobvezni popis vinogradarskih položaja koji su se u ranijim razdobljima KZP-a koristili. Jedina je bitnost da se položaji geopozicioniranim kvotama definiraju u vinogradarskom registru. Međutim, vrlo je mali broj vinogradara i udruga koje su pokrenule geopozicioniranje. Postupak je vrlo jednostavan. Inicijativu predaju HAPIH-u i definiraju koje kvote određuju položaj, principovca
i tako dalje. I onda znači te neke položaje bismo imali definirane u pravilniku o vinogradarstvu. Međutim, sada da bi vinogradar u mjeri restrukturiranja dokazao da premješta svoj vinograd na povoljniji položaj od onog gdje mu je sada trenutno vinograd, on mora od HAPIH-a zatražiti jedan vrlo skraćen elaborat, odnosno jedno malo mišljenje. Dakle, samo iz razloga što položaje nemamo u vinogradarskom registru obilježene, ne možemo ih iz vinogradarskog registra utvrditi, pa je neophodno određenu potvrdu zatražiti preko HAPIH-a. To je bio jedan od uvjeta koje smo morali pojasniti ARPI i da bi se moglo dokazati da to premještanje nije samo sebi svrha, nego se doprinosi boljoj poziciji vinograda, onda se mora dokazivati mišljenjem od HAPIH-a. Evo, možemo dalje. Znači, taj dio vezan za ove opće uvjete prihvatljivosti nije se bitno mijenjao u provedbi. Nadam se da ovaj dio oko mjerenja u ARKOD-u, oko promjena u površini nove parcele i tako dalje nakon restrukturiranja neće predstavljati ponovno probleme kao što je u prethodnom razdoblju bilo oko tih mjerenja. Zašto to kažem? Zbog toga što pravila mjerenja u ARKOD parcelama su zadana i međunarodno definirana, tako da tu nemamo baš puno mogućnosti da kroz naš pravilnik na taj dio mjerenja utječe. Možda još jednom pojasniti ovu zadnji bulet. Dokazivanje raspolaganja površinama na kojima se planira provođenje intervencije tijekom 5 godina nakon donošenja potvrde o završenoj intervenciji. Vidjeli ste da je oko ARKOD pravilnika i dokazivanja posjeda bilo puno medijske pompe. Dakle, sve što se događa vezano uz dokazivanje ARKOD parcela, dakle, prihvatljivo je i ovdje u restrukturiranju i konverziji vinograda, znači dokazivanje korištenja površina. Bitno je da podnositelj osigura da će raspolagati površinama, dakle, prije, tijekom i 5 godina nakon potvrde o završetku intervencije. Znači, da li je to ugovor o zakupu, da li će on tu površinu imati u vlasništvu, da li će ju imati u koncesiji. Znači, bitno je da osigura cjelokupno ovo razdoblje, da li će to dokazivati od dana do dana ili od godine do godine ili od ukupnog trajanja, dakle, godine intervencije plus 5 godina nakon potvrde o završetku jednim aktom. Dakle, sve je prihvatljivo, bitno je da on dokaže da osigurava raspolaganje površinama na kojima je proveo restrukturiranje vinograda. Možemo dalje. Što se tiče troškova, znači kod restrukturiranja i konverzije, vi znate da smo već za prethodni set natječaja osigurali takozvano pojednostavljenje kroz financijsko ograničenje, odnosno za ove troškove su propisana kategorije cijena, dakle one su updatirane za iznos, statistički iznos inflacije i nadam se
da poskupljenja nisu bila takva da će ograničiti vaše prijave. Međutim, jako je bitno da mi u kontinuitetu pratimo, dakle, vaša ulaganja, odnosno vaše cjenike, izvedbu, dakle, tih troškova, jer što je veći broj, dakle, inputa prema metodologiji, to dobivamo znači bolje i vjerodostojnije cijene koje su na tržištu. Tako da bi se bolje updateirale vrijednosti za buduće natječaje. Bitno je da se u ovom razdoblju prijavljujete na intervenciju restrukturiranja i konverzija sa aktualnim troškovima, tako da se mogu i u metodologiji, dakle, novi troškovi, dakle, ugraditi i da nam se updateira, dakle, financijsko ograničenje prihvatljivih troškova. Možemo dalje. Evo, sad smo došli do intervencije ulaganja. Za nju je uvijek bilo podosta interesa. Kažem, žao mi je što neki veći projekti su doveli do odustajanja. Međutim, u ovom novom setu promjena pravilnika kod intervencije ulaganja imamo promjenu da je dio, dakle, troškova ušao u financijsko ograničenje, odnosno propisane su vrijednosti tih troškova, pa za jedan dio, dakle, pojedinih troškova ne morate ići u prikupljanje ponuda putem EONE, a samo za neke druge idete. Može sljedeći slajd. Tako da je možda to kvalitativno i kvantitativno najznačajnija promjena koja se tiče ove intervencije. Znači, podnositelji su ostali isti. Može dalje. I dakle, za kupnju same nekretnine, dakle njeno stjecanje, uvjeti nisu promijenjeni, ali malo je izričaj bio glancan da bi bio jednostavniji za tumačenje. Kažem, troškovi su dio na listi prihvatljivih troškova koji se prikupljaju i jedan dio koji se ne prikupljaju putem EONE, pa na taj dio morate malo pripaziti. Dakle, za koje troškove su propisana financijska ograničenja, za koje nisu. Isto tako kod kompleksnih kupnji, dakle, vi se sjećate i ranije u listi dozvoljenih troškova nam se događalo da se neki elementi jednako zovu, međutim mi ne možemo obuhvatiti u pravilniku sva imena i sve inačice imena tehničkih detalja na pojedinim linijama za obradu vina. Zato ako smatrate da je vaša kupnja Pukla veza. Je vidno, probat će se gospodin Juraj opet spojiti da se nastavi prezentacija.
Da li se čujemo? Da. Dobro. Isprika, ispao sam iz slijeda, sad ne znam gdje sam stao. Znači, ako se vaša kompleksna nabava ne može primjerice obuhvatiti i nazivom čepilica, jer obuhvaća značajan broj elemenata jedne linije za obradu vina, onda možete za takav kompleksnu nabavu prikupiti ponude putem EONE. Dakle, na drugačiji način vas ne mogu uputiti da nešto što je iznad obične alatke, dakle, ne prikažete u svom projektu onako kako definitivno to je. Može dalje. Evo, sad smo došli do ovih manje važnih ili manje značajno financijski velikih intervencija, informiranje i promidžba. Vrati nas na prethodni slajd, Dražene, ne znam da li sam sve rekao što sam mislio u ulaganju. Dakle, ono što je važno reći i za mjeru restrukturiranja i za mjeru ulaganja, u svakom slučaju još se odnosi na korištenje predujma. Znači, bitno je, ako je moguće koristiti predujam, koristite ga. Isto tako, ako je moguće pojedinačni trošak prikazati zahtjevom, dakle, po završetku pojedinog dijela, odnosno pojedinog troška u intervenciji, prikažite. Jer nama je jako važno da nam se u pojedinoj financijskoj godini povlači što je moguće više sredstava, da bi nam bilanca iskorištenja bila bolja. Neka vas ne zamara to što imate administrativni postupak, što morate podnijeti zahtjev, što će vas agencija vjerojatno tražiti određenu dopunu, ali u svakom slučaju radi bilančnog boljeg iskorištenja sredstava bilo bi jako bitno da po pojedinoj aktivnosti podnesete zahtjev, dakle, da bi imali bolje iskorištenje sredstava, a svakako preporučujemo da se koriste predujmovi ako je ikako moguće. Evo, idemo sad nastaviti na informiranje. Znači, cilj i razlozi intervencije informiranja je da se doprinese, dakle, stvaranju nekakvog pozitivnog okruženja i govora o zajedničkoj poljoprivrednoj politici, o politici označavanja europskim oznakama u vinarstvu. O tome u, recimo, mjeri informiranja se može govoriti i o nekakvim dobrobitima, znači umjerenog pijenja vina, i to su prilike, dakle, da nekakva aktivna društvena javna zajednica može govoriti više, dakle, o vinarstvu, o oznakama i o dobrobiti Unije za zajedničku poljoprivrednu politiku. Znači, nije eksplicite vezano samo na pojedinog korisnika i pojedinih vinara, nego može to biti i dio, dakle, nekakvih javnopravnih tijela da se mogu pojaviti i vidjeti koliko su oni unutar vinskog sektora sa svojim projektima prisutni, tako da ta promidžba nije samo promidžba vina, nego i svih onih koji su u vinu i uz vino bitni. Može dalje. Znači, to mogu biti stručne organizacije, organizacije proizvođača vina. Važno je da se zna da oni pojedine vinare zastupaju, predstavljaju i da u tim svojim projektima, dakle, oni to
ne rade samo radi toga da bi se znalo i čulo da postoje oni, nego da bi se znalo i čulo da postoji hrvatsko vinarstvo. Može dalje. Znači, to su nekoliko uvjeta što je tko potreban dokazati. I sad bilo je neki dan pitanje da li smatramo da je jedna novo formirana udruga bolji podnositelj ili neko javnopravno tijelo koje duže egzistira, obzirom da podnositelj mora pokazati da ima određene kapacitete i financijske i da mora imati određene kapacitete u vinu. Uvijek smatramo da oni koji imaju bolju prethodnu bilancu su kvalitetniji podnositelj od novoformiranog tijela, pa tako ako se predstavlja određeni broj vinara, oni mogu biti predstavljani i preko zajedničkog predstavnika kojem su dali svoju suglasnost da ih predstavljaju, i ako je to stručna organizacija, odnosno nekakva udruga, ali isto tako ako je udruženje ili sektorska organizacija ili mislim da je bila u primjeru Agencija za regionalni razvoj, koja dulje vrijeme postoji i koja već ima kapacitete za tu provedbu. U svakom slučaju treba razmišljati o tome da je povoljniji predstavnik onaj koji ima iskustva i koji ima kapacitete da će tu mjeru informiranja javnosti bolje i brže i kvalitetnije i sigurnije provesti. Znači, idemo dalje. Znači, to su mogućnosti da imaju informativne kampanje, da se sudjeluje na pojedinim nacionalnim ili internacionalnim sajmovima, da se određeni materijali distribuiraju, da se bude prisutno na nekakvim stranicama medija, televizije, radija, tako da informativne kampanje u svakom slučaju trebaju biti isto tako dio mjera koje će se provoditi u ovoj intervenciji. Može dalje. Mjera promidžbe. Znači, ona je do sad bila interesantna zato što se odnosila i danas se odnosi na promidžbu u zemljama trećeg svijeta. Vjerojatno danas je puno teže putovati po tom trećem svijetu, međutim jedan od dijelova troškova može se odnositi na posjete vinskih stručnjaka iz tih zemalja u Hrvatsku. Tako da onda se isto tako mogu upoznat sa hrvatskim vinarstvom, hrvatskim vinima, i oni predstavnici iz tih trećih zemalja. Tako da je važno da se i ti projekti isto tako kao i projekti vezani uz informiranje događaju i da budemo prisutni sa promidžbenim kampanjama, barem na onim najvažnijim eventima koji se u Hrvatskoj ili koji se izvan Hrvatske događaju. Evo, može dalje. Znači, gotovo da su istovjetni potencijalni korisnici, tako da je jako bitno da oni koji se prijavljuju na ovu intervenciju imaju kapacitete, imaju za sebe proizvođače koje će predstavljati, da ne bi bilo da se samo promidžba radi, nego da bude to jedan osmišljen projekt koji može trajati i dulje vrijeme znači od 1 godine i kao takav doprinosi ukupnom
imidžu hrvatskih vina i hrvatskih vinara. Idemo dalje. Mislim da smo ovo sve već obuhvatili, može dalje. Sad imamo nekoliko bitnih detalja vezanih uz posljednje promjene u pravilniku. Znači, dosta je bilo pompe na kriterij prethodnog sudjelovanja podnositelja u programu potpore u sektoru vina. Imali smo ranija programska razdoblja i imali smo jedno mišljenje da je potrebno uključiti u program one koji do tada nisu sudjelovali, da ne bi bilo dajmo, odnosno da bi bilo dajmo svima, ne samo njima. Međutim, ispalo je da su oni koji imaju provedbene kapacitete i iskustvo ograničeni više od onih koji se do sad nisu javljali. Onog trenutka kad je došlo do toga da se sredstva slabo distribuiraju, došlo je i do ukidanja ovog sudjelovanja prethodnih razdoblja u ocjenu. Iz tog razloga smanjen je i prag prolaznosti za sve intervencije, a isto tako i maksimalni broj bodova, pa ćete to vidjeti u narednim slajdima. Znači, u restrukturiranju kad maknemo ranije sudjelovanje, ostaju nam oni kriteriji koje smo imali i prethodno, međutim maksimalni broj bodova je značajno manji i nešto ispod 50% od toga je prag prolaznosti, tako da smatramo da je moguće ostvariti minimalni broj bodova da bi se sudjelovalo u projektu, odnosno u natječaju. Ovo sve drugo smo do sad apsolvirali, znači veći broj bodova imaju oni vinogradari koji imaju samo vinsku proizvodnju, odnosno proizvodnju grožđa, od onih koji imaju i grožđe i vinarstvo, ali recipročno tome je u mjeri ulaganja, tako da se ne trebaju posvađati zbog toga. Ovdje smo raščlanili obrazovanje, dakle na visoku, višu, srednju i ostalu. Definirali smo da najmanje 5 godina u poljoprivredi se gleda, može sljedeći slajd, u poljoprivrednom registru, odnosno vinogradarskom registru, tamo gdje je neophodno. Tako da, kažem, neki od tih kriterija znadete i sami da se moraju zadržati i tijekom 5 godina nakon provedbe, su dio onog što se kontrolira u ex postu. Može sljedeći slajd. Znači, odabir ulaganja, isto maknuli smo ranija sudjelovanja, ukupni broj bodova, odnosno maksimalni broj bodova se bitno smanjio, a isto tako smo prag prolaznosti stavili na ispod 50% od maksimalnog broja bodova, tako da smatramo da je moguće svakome od podnositelja proći minimalni prag prolaznosti. Sljedeći slajd. Znači isto gdje se koji od ovih bodova provjerava, odnosno kako se dokazuje. Može sljedeći. I sad u mjerama informiranja, znači isto je prag prolaznosti minimaliziran, tako da definitivno ga je moguće
moguće proći. Sljedeći isto u promidžbi. Znači, nema razloga da podnositelji se boje da neće moći preći prag prolaznosti, pa da iz tog razloga se plaše prijaviti svoje projekte na natječaj za promidžbu i informiranje. Mogu sljedeći. Otišli mi do kraja. Da, evo, to je ono što od najbitnijih promjena u pravilniku smo za vas izdvojili. Sad će kolegice iz agencije nastaviti u svom dijelu. Nadam se da vam je bilo razumljivo, jasno i jednostavno. Hvala vam svima u ime, dakle, još jednom tima iz vinarstva. Svoja pitanja, još jednom naglašavamo, postavite pismeno, tako da onda svima mogu biti dostupni odgovori, a i ova prezentacija bit će vjerojatno na stranicama Ruralna, tako da vas ja u ovom trenutku sve pozdravljam. U ime nas iz Ministarstva poljoprivrede. Hvala, vidimo se. Dobar dan, ja sam Manuela Skomeršić, voditeljica službe za restrukturiranje i promidžbu. Sve vas lijepo pozdravljam ispred Agencije za plaćanja. Evo, s obzirom na to da kroz aktualne natječaje koji su raspisani prošli tjedan, vinska omotnica nudi značajna bespovratna sredstva. Cilj današnje radionice je da vam kroz konkretne primjere pojasnimo pravila kako bi vi što lakše realizirali svoje projekte. Nadam se da će vam današnje informacije biti korisne. Evo, mi ćemo krenuti odmah s prezentacijama, pa prepuštam riječ kolegici. Evo, dobar dan, ja sam Kristina Bingula, djelatnica službe za ulaganja u vinarije. Ja ću pričati o mjeri ulaganja, odnosno InVine. Dakle, objavljen je 4. javni natječaj iz mjere ulaganja. Zahtjevi za potporu se podnose od 16.3. do 20.4. Nemojte baš zadnji dan, možda da nešto ne krene po zlu, čisto napomena. Prije samog podnošenja zahtjeva provjerite podatke, odnosno ažurirajte poslovne podatke u Agronet sustavu. Unutar kartice zajednička organizacija tržišta, s obzirom da koristimo te podatke za kategorizaciju podnositelja prijave. Novost je da se svi zahtjevi na 4. natječaju podnose putem Agroneta. Znači, to ćete podnositi i zahtjev za promjene i zahtjev za isplatu. Tako da sad znate, znači učitavat će se dokumentacija. Novost je da imamo dio troškova koje se zapravo ponude se prikupljaju putem sustava EONE, a dio ide izravno prikupljanje ponuda. Izravno prikupljanje ponuda ide za troškove za koje je Ministarstvo poljoprivrede propisalo maksimalne troškove, za opće troškove i za stjecanje. U slučaju stjecanja dostavljate predugovor. Tu napominjem za opće troškove, znači dostavlja se ponuda. Imali smo sad već nekoliko upita, znači konsultantske usluge nisu prihvatljive, pa vodite računa. Za troškove za koje su određeni maksimalni troškovi, znači to vam je prilog 7 natječaja. Imate u prilogu 8 javnog natječaja uputu što te ponude trebaju sadržavati. Generalno te upute vrijede za sve ponude, ali specifično je i za ponude koje se idu na izravno prikupljanje. Kod maksimalnih troškova skrećem pozornost da se na ponudi karakteristika opreme navede u jedinici mjere po kojoj je izračunat maksimalni trošak. Primjerice za muljaču je to tona po satu, znači da kapacitet bude iskazan na taj način. Što se tiče početka aktivnosti, znači kod rekonstrukcije i obnove možete krenuti tek nakon izlaska kontrolora na teren. Za sve ostale možete krenuti ranije.
Jedno od pitanja još koje smo imali, znači plan aktivnosti koji je do sada bio obavezna natječajna dokumentacija kao taka više, ajmo reći, ne postoji, znači popunjava se putem Agronet sustava. Na stranicama agencije su vam objavljeni prošli tjedan, znači predložci, plan aktivnosti, zahtjev. Nema zvuka. Oprostite, zgasili ste mikrofon. Još uvijek ste mute. Evo, ispričavam se, mikrofon se ugasio. Znači, ne znam, sad nisam točno stala, znači kod ovih predložaka imate objavljene plan aktivnosti, zahtjev za isplatu, zahtjev za promjene i vodič za korisnike. Ne znam jeste vidjeli, znači na našim stranicama je na 2 različita mjesta mi se čini, ali na ruralnom razvoju HR imate kod otvorenih natječaja i javni natječaj i predložci su vam na istom mjestu, pa čisto ako ne znate da vidite da na istom, da vam je lakše pronaći. Što se tiče plana aktivnosti, odnosno potrebom za provedbom projekta, tu zapravo bi vas molila da obratite pozornost kada pišete o projektu i zašto vam treba potpora. Korisnici često opisuju tehnološki projekt, ali generalni tehnološki proces proizvodnje vina. Ako ćete to napraviti na način da povežete sa opremom koju imate, koju planirate nabaviti, da nađete, pokažete slabe točke trenutnog proizvodnog procesa vašeg, onda to ima smisla. Ako ćete samo navesti generalno način proizvodnje vina, apsolutno niste nam rekli ništa. I kod potrebe za provedbom projekta smo vam dodali jednu napomenu, s obzirom da često se nabavlja oprema ista ili slična koju već posjedujete. Mi iz vašeg popisa dugotrajne imovine nismo u mogućnosti vidjeti što točno imate. Možemo jedino vidjeti da imate muljaču, prešu, nešto slično i da to sada nabavljate. Pa u ovom dijelu vas molimo da opišete dodatno razlika između onog što imate i što nabavljate. Tu bi se eventualno onda mogli vidjeti razlike i bit će nama jednostavnije za obraditi, a nećemo vas treba tražiti dodatno pojašnjenje. Što se tiče administrativne kontrole, dakle klasika je da nepravovremeno prijave se neće razmatrati. Što se tiče, znači ove godine smo stavili dodatno obaveznu dokumentaciju, znači to je promjena da kod zahtjeva za potporu morate već dostaviti pravomoćnu građevinsku dozvolu. Sa pripadajućim glavnim projektom vodite računa da sve mape budu dostavljene koje su navedene na građevinskoj dozvoli. Ukoliko jedan dio toga neće odgovarati, taj dio troška će vam biti odbijen. Često dovodi i do odbijanja onda samog zahtjeva jer vam potpora padne ispod 50% traženog iznosa potpore. Znači uz glavni projekt troškovnik vodite računa da dostavite potpisani troškovnik. Često se dogodi da dostavite troškovnik, ali onda nije potpisan, znači kod da ga niste ga dostavili. U prilogu 1 vam je propisana obavezna natječajna dokumentacija i dosta detaljno vam je napisano kako treba izgledati i građevinska dozvola, glavni projekt, troškovnik. Što se tiče dokaza legalnosti postojeće građevine, znači ista stvar, obavezna natječajna dokumentacija, ukoliko ne dostavite, taj dio troškovi koji se odnose na opremanje vam neće biti prihvatljivi. Stavljeno je još kao obavezna dokumentacija ponude za koje se ne provodi postupak nabave putem EON. Znači to se odnosi i na stjecanje i na opće troškove i na ponude za koje su propisani maksimalni troškovi. Vodite računa, znači njih u biti navodite u planu aktivnosti u dijelu koji se odnosi na prikaz projekta prema stavkama ulaganje, ako je tamo navedena, ali ako nije dostavljena, neće vam biti prihvaćena. Sad se još malo vraćam vezano uz ove prihvatljive troškove i traženi iznos potpore. S obzirom da vam se ne može odobriti veći iznos potpore od onoga što tražite, vodite računa na točnost ponuda. Najviše to se događa kod gradnje, mogu biti veliki iznosi, znači u Excelici naprosto vam jednu stavku ne
zbroji ili više stavaka ili cijelo poglavlje, pa da ne budete zakinuti. Isto tako, tu skrećem pozornost, imamo dosta uputa što telefonskih, što pisanim putem infa. Mi vam možemo dati generalni odgovor vezano i uz prihvatljivost podnositelja i uz prihvatljivost troškova, ali pravo prihvatljivost podnositelja ili samog projekta ili troškova se određuju u administrativnoj kontroli. Tako da vodite računa da i naš odgovor uzmete, ajmo reći, s rezervom jer se mora gledati u kompletu. Samo trenutak, znači sad idem nakon odluke o dodjeli, imate mogućnost, ovo je odbijanje zahtjeva za potporu, isto tako smo imali upit za korisnike koji imaju nalog za povrat sredstava, ali su regulirane obaveze, znači oni dalje imaju nalog za povrat sredstava, znači taj korisnik i dalje nije prihvatljiv. Tako da si vodite računa, ako ga imate naprosto tu ne možemo. I ovo što je kolega iz ministarstva spomenuo, ako već imate odobren zahtjev za potporu, a niste podnijeli konačni zahtjev za isplatu, korisnik nije prihvatljiv. Nakon odluke o dodjeli, vi imate mogućnost, znači generalno provedbom projekta dolazi do određenih promjena. Ovdje je jedino moja napomena, prijavite promjene, o čemu god da se radi, prijavite ih. Kod isplata najčešće bude problema jer zanemarite da vam oprema na računu ne odgovara onome što je zapravo odobreno. Samo malo. Znači, kod mjere ulaganja imate manje promjene, imate ostale promjene i imate mogućnost tražiti produljenje projekta. Što se tiče produljenja projekta, došlo je do promjene da imate mogućnost samo jedanput podnijeti zahtjev za promjene i odobrava se isključivo, znači iz opravdanih razloga u slučaju da vam je isplaćen predujam, da imate zahtjev za isplatu po trošku aktivnosti ili da dokažete da ste potrošili 30% financijske vrijednosti projekta. Preostalo jedino što možete u slučaju više sile, što ste dužni i dokazati naravno. Vezano uz manje promjene, znači one se podnose uz zahtjev za isplatu. Znači tu nas samo obavještavate što... Dobro, znači kod manjih promjena obavještavate nas uz zahtjev za isplatu. Za ostale promjene, znači navedene su koje su, pazite si kod izgradnje, znači nije potrebno u slučaju promjene glavnog projekta ili troškovnika, tu niste obvezni provoditi ponovno postupak putem EONE. Za ostale troškove ili putem EONE ili za izravnim prikupljanjem, ovisno o čemu se radi. Opet kažem, naglašavam, provjerite si kod isplate što vam je isporučeno, što vam je na računu, što vam je na ponudi. Ukoliko imate vremena, podnesite zahtjev za promjene. Evo, nakon zahtjeva za promjene dolazimo do isplate. Znači, s obzirom da se svi zahtjevi podnose putem Agraneta, ovdje jedino kod predujma, obratite pozornost, mislim navedeno vam je napisano, ali da se uz potvrdu u podnošenju zahtjeva dostavlja i izvornik bankovne garancije. Znači to je ono što ide papirnato. Kod bankovne garancije pripazite, to je ono prva stvar koja ide, mora važiti 3 godine od datuma izdavanja. Drugo, na našim stranicama imate objavljena predložak kako to jamstvo treba izgledati. Probajte ne dodavati dodatno nešto da vam ne ispadne da stavite jamstvo i jamstvo vam nije prihvatljivo, zahtjev za isplatu vam se odbija. Isto tako ono što sam primijetila, znači kod predujma potrebno dostaviti potvrdu porezne da nema duga, pa čisto da vam ne šaljemo zahtjev za dopunu zbog potvrde, a to je jedan papir koji nije neki problem iz ovoga dostaviti. Znači, može se isplatiti predujam do 80% odobrene potpore. Vodite računa da ste dužni podnositi izvješća o korištenju predujma. Najčešće vas upozorimo, ali pazite i vi na to. Sredstva predujma su namjenska, znači dokazujete za prihvatljive troškove. Kad iskoristite predujam u cijelosti, kad se utvrdi opravdanost predujma, podnosite zahtjev za oslobađanje jamstva i u tom slučaju vam se jamstvo vraća po utvrđenju, znači da ste iskoristili cijeli predujam. Zahtjevi za isplatu možete još podnositi po završenoj aktivnosti ili po završetku svih aktivnosti, znači zahtjev po završenoj aktivnosti se može podnijeti najviše 3 puta.
Imali smo jednom prilikom jedan upit, sad u pravilniku malo drugačije stoji, ali primjerice odobreno vam je 5 vrsta opreme. Kupite jednu, vi možete podnijeti zahtjev za isplatu. Znači za taj jedan, ne morate svu opremu kupite. Ista stvar je kod gradnje, imate 3-4 privremene situacije, možete podnijeti zahtjev za isplatu po troškovima za te 4 privremene situacije. Ono što nam se u zadnje vrijeme dogodilo kod zahtjeva za isplatu, na što se obratite pozornost, kod provođenja postupka nabave putem EONE ste si postavili kriterij za odabir ponude ekonomski najpovoljnija ponuda. Znači uz najnižu cijenu imate neki drugi kriterij. Najčešće to bilo ili jamstvo ili rok isporuke. Provjerite si kod isplate da je to zaista tako. Znači to je nešto što provjeravamo i to vam je korekcija 25% ako vam to nije udovoljeno, zapravo taj uvjet nije ostvaren. Kažem, 25% vam baš nije malo, a korekcija je propisana. Znači kod svakog isplate vam kontrola na terenu izlazi, to znate, tek nakon toga možete dobiti isplatu. I tu bi još jednu stvar samo napomenula, ovo vrijedi za sve prijave, to je za sve natječaje do sada. Što se tiče bodovanja, ako ste ostvarili bodovanje za, tipa sad na 4. natječaju bi to bilo za stručnog zaposlenika, kod isplate će se provjeravati da li vi i dalje imate zaposlenika sa stručnom spremom po kojoj ostvareni su bodovi. Za preostale natječaje, s obzirom da su bili drugi kriteriji i da neki nisu bili provjerljivi u trenutku podnošenja zahtjeva, isto se provjerava kod isplata. Tako da vodite računa i o tome. Znači ovo su razlozi za odbijanje zahtjeva za isplatu. Gledajte, znači da vam kod promjena u principu ili zbog financijskih korekcija da vam potpora ne padne ili ispod 5.000 eura, što vam je minimalni iznos potpore koji vam se može odobriti, ili da projekt nije izveden u cijelosti, znači da vam potpora padne ispod 50% odobrene potpore, u tom slučaju vam se cijeli zahtjev za isplatu odbija. Znači nakon završene isplate imamo potvrdu o završenoj intervenciji. Ex post razdoblje vam traje 5 godina. Čuvajte dokumentaciju, znači provjerava se u tih 5 godina, znači provjeravamo vas i mi i kolege iz kontrole na terenu, da li ste zadržali vlasništvo recimo nad stečenom materijalnom imovinom i ovo su ostale dijelove, znači može vam i kontrola izaći, možemo vam i mi poslati i mi. To bi bilo zapravo to, ovo je standardno. Znači označavanje ulaganja, vidljivo označite ulaganje nakon primljene potpore i to se provjerava u ex post kontroli. To bi bilo što se tiče mjere ulaganja. Ako nešto nisam rekla, slobodno nazovete, mislim samo napomena zapravo, slobodno nazovete, slobodno nas pitate. Ako se može pomoći ćemo. Velim, opet morate naše odgovore uzeti sa jednom rezervom, s obzirom da se prihvatljivost može utvrditi tek u administrativnoj kontroli. Evo, ja ću vas prepustiti kolegici. Evo, dobar dan, ja sam Ivana Čurković i ja sam zadužena danas za intervencije, restrukturiranje, promidžbu i informiranje. Kratko ću vas, zbilja kratko, provesti kroz administrativnu kontrolu zahtjeva za dodjelu sredstava i provedbu projekta, odnosno isplatu i najčešće pogreške koje ste imali. Informacije o pravilniku, vjerojatno već znate, možete vidjeti na našim stranicama pod sektorskim intervencijama. Natječaji su objavljeni 27. veljače, a potrebnu dokumentaciju za bilo koju vrstu zahtjeva možete naći uz željenu intervenciju. Znači, danas je početak podnošenja, u podne, završava 10. travnja također u podne. Ja bih samo htjela skrenuti pažnju na razlike u odnosu na prethodni natječaj, a to je da je prilikom elektronskog podnošenja zahtjeva u Agronet sustav podnositelj popunjava plan aktivnosti u aplikaciji i učitava potrebna obrazloženja te traženu dokumentaciju iz priloga 1 natječaja. Molila bi posebnu pozornost kroz učitavanje dokumentacije, znači kroz restrukturiranja, da obratite pažnju kod dostave inozemne diplome, na primjer, ista se ne može prihvatiti bez dostave mišljenja o inozemnoj obrazovnoj kvalifikaciji. To je nekad bila nostrifikacija.
Ukoliko to ne dostavite, dopunu ne dobivate, znači dopuna se ne šalje i ukoliko ste zatražili bodove na račun diplome, isti vam se neće dodijeliti. Razlika je što se nakon učitavanja propisane dokumentacije zahtjev ne printa, nego potvrda o podnošenju zahtjeva, ona se ispisuje, potpisuje, ovjerava ako je primjenjivo i šalje ili poštom ili direktno na agenciju za plaćanja. Vodite računa o tome, imali smo čak jedan zahtjev prošli put koji je kasnio. Znači, nakon provjere prihvatljivosti, pravovremenosti i potpunosti, mi radimo nekakvu inicijalnu listu, rang listu temeljem bodova. Ovaj put su, kao što je rekao i kolega, bodovi nešto malo manji, znači 9 je bodova prag prolaznosti, jer prethodno ostvarivanje prava na potporu iz sektora vina više ne ulazi kao kriterij bodovanja. Što se tiče prihvatljivosti troškova, isto je novo da je lista prihvatljivih troškova koja je dio plana aktivnosti se automatski popunjava u planu aktivnosti, odnosno u aplikaciji, i troškovi se automatski obračunavaju, pa se nadam da će se tu smanjiti broj pogrešaka. Kod dostave ponuda isto bih htjela skrenuti pažnju na par grešaka koje su se ponavljale, a zbilja jesu. Znači, ponude moraju biti važeće na dan podnošenja zahtjeva i na ponudama molimo naznačite podugovaratelje i iskažite PDV. Kod kupnje gnojiva, odnosno kod troška gnojidbe, samo bih htjela naglasiti da u listi prihvatljivih troškova trošak gnojidbe nije specificiran. Pa bi molila, ako se na ponudama, ako možete, bilo bi dobro da razdvojite kako bi mi utvrdili količine organskog ili mineralnog gnojiva sukladno preporuci za gnojidbu. Isto moram naglasiti, kad radite analizu tla, radite ga od ovlaštenog laboratorija. Ovlašteni laboratorij vam se nalaze na stranicama Ministarstva poljoprivrede. U planu aktivnosti molim vas, hektare koje prijavljujete uskladite sa ponudama i sa skicom plana sadnje. Plan sadnje koji imate i sadašnje i planirano stanje, ono sadašnje stanje mora biti usklađeno sa vinogradarskim registrom. To je jako bitno. I sa ARKOD preglednikom. Planirano stanje uskladite sa presjekom reda vinograda. Znači, jedno mora podrazumijevati drugo. Detaljno opišite postavljanje potporne strukture i, što je najčešća greška, a jako nam je bitno, razmak između rednih stupova, molim vas naglasite. U planu aktivnosti naznačite konzultante ukoliko su isti angažirani. Kod promidžbe u dijelu plana aktivnosti gdje se detaljno obrazlaže projekt, detaljno ga obrazložite i ukoliko se radi o promidžbenim večerama, potrebno je bar približno navesti datum i ciljanu skupinu potrošača. U prethodnom natječaju su bili odbijeni zahtjevi za potporu i uglavnom se radilo, osim neostvarivanja minimalnog broja bodova, zbog povezanosti poduzeća i kad je obračunato manje od 50% vrijednosti zatražene potpore, kao što sam rekla, jedan je bio i zbog kašnjenja. Kod promidžbe i informiranja potrebno je napomenuti da će se zahtjev odbiti ukoliko je kontrolni obračun utvrđena manja potpora od minimalnog iznosa potpore, a imali smo i telefonski poziv, jer se može prijaviti, a o tome se već govorilo, na istu intervenciju ukoliko nije dostavljen završni zahtjev za isplatu, ne može, odbija se zahtjev za potporu. Nakon odluke o dodjeli sredstava, slijedi postupak provedbe projekta. U prilogu 3 natječaja je dokumentacija koja je potrebna za podnošenje zahtjeva za isplatu, bilo predujma, bilo zahtjeva po završenoj aktivnosti, odnosno po završenim aktivnostima. Kod isplate predujma je bitno naglasiti da garancija mora biti u protuvrijednosti u 100% zatraženog predujma, a ne smije premašivati 80% zatražene potpore. Za restrukturiranje mora vrijediti godinu dana od podnošenja zahtjeva za isplatu, a kod informiranja i promidžbe 6 mjeseci.
Kod zahtjeva za isplatu ja bi napomenula samo najbitnije stvari kod kontrole računa. Kod restrukturiranja, na primjer, dostava certifikata se ne slaže, odnosno broj sadnica na certifikatu i sorta se najčešće, jako često, ne slaže sa onim na računu, pa molim vas vodite o tome računa. Prikažite PDV na računu, navedite podugovaratelje. Uskladite iznos zatražene potpore u zahtjevu za isplatu s onim u listi prihvatljivih troškova. Kod promidžbe bi posebno naglasila, kod oglašavanja na društvenim mrežama napravite print screen kako bi mi vidjeli je li oglašavanje bilo u vrijeme promidžbene aktivnosti i kod promidžbenih večera obavezno dostavite potpisnu listu. Naravno, imali smo i financijskih korekcija. Nedavno smo imali radi kašnjenja izvješća o iskorištenju predujma, pa pripazite na to. Pripazite i na razmak sadnje. Kontrola na terenu to gleda. To podrazumijeva promjene u projektu kojima korisnik nije niti obavijestio, niti ishodio odobrenje od agencije. Prema tome, molim vas, pripazite na razmak sadnje. Kolegica je već rekla da je kod zahtjeva za isplatu da se kontrolira u kriteriji bodovanja i ukoliko ste dobili bodove za radnika zaposlenog sa visokom stručnom spremom, a u trenutku podnošenja zahtjeva za isplatu on nije bio, bodovi vam se proporcionalno smanjuje vam se potpora. Promjene u provedbi projekta su jedino kod restrukturiranja, kod produljenja i odnose se na produljenje projekta. Znači, kao i prije se mora započeti s provedbom odobrenih aktivnosti i u tom razredu provedbe se mora utrošiti najmanje 30% financijske vrijednosti projekta, a novina je da se može ili zaprimiti uplatu predujma potpore ili podnijeti barem jedan zahtjev za isplatu po završenoj aktivnosti. O ex post razdoblju se govorila je kolegica, govorio je kolega iz ministarstva. Dakle, najbitnije je potrebno osigurati raspolaganje površinama tijekom 5 godina nakon donošenja potvrde o završenom projektu. Obilježavanje projekta, to je kod restrukturiranja nije nikad bio problem, međutim naglasila bi promidžba je dužan znači koristiti oznaku na mjestu održavanja promidžbe, promotivnom materijalu, na web stranicama, promotivnim filmovima, pri oglašavanju na TV, radiju i internetu, to vam sve piše, pa molim vas, eto, vodite računa o tome. Ja se nadam, evo, to je sve. Hvala velika. Ako imate neki pitanja, rečeno je da ćete ih postavljati kasnije, je li tako, Kristinko? Hoće se sad kolega Orenda ubaciti ili? Nema ministarstva. Ministarstvo se isključilo. Nije se ministarstvo nikad isključilo. Evo ga, uvijek je ministarstvo tu, drago nam je. Hoćemo prebaciti sad na vas ili kako to ide? Pa nije valjda da ste vi sve završili. Recite. Dražene, pa ćemo se vratiti u perspektivu. Može. Evo. Znači sad bi ovim bilo završeno i ovaj drugi dio, odnosno treći dio vezano uz pojedine elemente koje agencija naglašava što u ovom trenutku možemo dati kao preporuku. Evo ako netko ima nasušnu potrebu nešto od prezentiranih elemenata ovoga raspraviti, rekli smo da bi bili koncizni oko odgovora, bolje ih je poslati pismeno, da bi mogli na taj način odgovoriti, da bi mogli usuglasiti ta pitanja
i raspraviti, da ne bi bilo nekakvih dvojbi, jer ovako ad hoc kako iz uha u uho odmah odgovaramo, ne mora značiti da smo u pravu i da je sve točno. Znači na posljednja pitanja ćemo dati pisane odgovore i staviti ih na web stranicu. Međutim, kad smo se već u ovako lijepom broju našli, ako netko želi nešto dati kao osvrt na održane prezentacije, slobodno se javite i recite. Pa nije valjda da su svi junaci pobjegli. Ili nisu slušali. Sad ako se ispričimo, onda budu rekli da smo odjednom nestali. Dobar dan, jel me čujete? Da. Halo, dobar dan. E. Me čujete? Robert Rameščak, Ravekon. Može. Ovak, isprovociran ovim vašim zahtjevom da ipak se postavi neko pitanje. Postavit ću neko pitanje za koje uopće ne mislim da ću dobiti nekakav ispravan odgovor, niti sam u nekom specijalnom zanosu da ćete vi napraviti nešto po tom pitanju, ali me to baš zanima. Dakle, nije mi jasno zašto se već godinama ne uvedu neki novi kriteriji da ih ima više. Vi ih samo po ovim novim promjenama smanjujete, što često dovodi do toga da puno prijavitelja ima isti broj bodova. To naravno onda se u nekoj kasnijoj fazi upotrebljavaju oni kriteriji od početka do kraja, pa se onda tu radi neka razlika i tako dalje. Ali mi se čini da bi uvođenje nekih drugih kriterija koji bi bili vezani uz općenito poslovanje, prodaju vina, izvoz vina, poslovne rezultate, prihode ili bilo što drugo što se veže uz gospodarski učinak samog ulaganja, jednostavno cijelo vrijeme izostaje, njega nema. Zašto se takvi kriteriji ne uvode pod A, a pod B? Vi ste sad tu puno pričali o tome da ste snizili broj bodova i postotak praga, zato da bi se očito i neki drugi mogli prijaviti. Pa ti drugi nikad ne dolaze uopće na red da se prijave, zato što mnogi su iznad crte sa puno više bodova nego ti koji su samo prošli minimalni prag. Koja je logika iza toga? Evo, toliko. Hvala, kolega Rameščak. Evo, drago mi je da smo danas na ovoj radionici. Koliko se ja sjećam, mi se dopisujemo dulje od 2014. Znači više od 12-13 godina se znademo po ovom pitanju. Kolegice iz agencije nek me isprave, mislim da smo samo u 2 seta natječaja primjenjivali takozvanu crtu. U pojedinim intervencijama imamo kriterije radi dokaza da se prelazi minimalni bodovni prag, međutim broj onih koji su imali odobrenja sada u zadnjim natječajima je bio manji od raspoloživih sredstava, koliko sam ja shvatio, tako da povećanje broja kriterija koje je inače dosta teško obrazložiti, dosta teško dokumentirati, možda bi napravilo jedan filter gdje bi bili manji razredi sa različitim ocjenama, odnosno brojem bodova. Međutim, ukupni poredak,
prijavitelja ne bi se značajno promijenio kao i kad je taj broj prijavitelja sa istim brojem bodova. Dakle, jer mi imamo nekih 50-ak prijava koje dođu na natječaj, onda zbog nepotpunosti ili zbog nedostatka svih dokaza neki od njih uopće u to takozvano rangiranje niti ne ulaze. Tako da ja prihvaćam vas da bi mikro razlike među pojedinim projektima bile manje i onda bi imali znači one sa 7 ocjena, 8, 9, 10, ne bi bili skokovi 6, 8, 12, 15, tako da sa većim brojem subjekata sa istim ocjenama. Kažem, predstavnici svih institucionalnih, znači i komora i udruženja su članovi povjerenstva. Kad je bilo puno kriterija, onda ih je teško dokazivati, onda se naginje tome da je broj kriterija manji. Sad vi ističete da bi bilo bolje da je kriteriji veći, a ovo što se tiče oko prodajnih rezultata i tako dalje, to takvi kriteriji koji se dokazuju dokumentima koje ima znači prijavitelj, jako bi naginjali onima koji su znači veći, oni imaju bolje rezultate ekonomske, recimo ako gledamo koliko je ko litara prodao, pa onda to nije baš nekakav pokazatelj koji daje mogućnost da oni manji i srednji koriste, a omotnica zapravo je namijenjena većim dijelom znači postojećim vinarima, postojećim vinogradarima da poboljšaju svoje stanje, nije vezana za ukupno tržišno povećanje prodaje. Tako da, kažem, do sad nismo imali baš tih zahtjeva da se poveća broj kriterija. Kažem, imali smo ovo jedno razdoblje, jedan natječaj u kojem smo imali kriterije vezane za prethodna sudjelovanja, međutim, osim poteškoća u dokazivanju, osim toga da se ista osoba može pojavljivati u 2, 3 ili 4 programska razdoblja, jedni imaju zamjerku, dakle da onda samo jedni te isti sudjeluju na natječaju, a drugi imaju zamjerku da mi koji smo savladali abecedu sudjelovanja, nama se bodovno onemogućava, tako da svako od njih je u pravu. Vjerujem da za novu inačicu promjena u pravilima možda bude bio i prijedlog da se poveća broj kriterija, ali u tom slučaju treba isto tako dati da dokazivanje tih kriterija bude jednostavno i da bude svima opće prihvatljivo. Ministarstvo sigurno nije to koje određuje koliko će biti kriterija, bitno nam je da svaki projekt i svaki podnositelj prođe nekakav minimum koji smo međusobno usuglasili, a kažem nismo nikad razmišljali o tome da bi prodajni rezultati bili znači poveznica sa lakšim i bržim dostupom do sredstava, jer onda bi uvijek oni koji su najveći imali te prodajne rezultate bolje. Evo, može neko sljedeći. Ajde, nemojte biti sramežljivi, slobodno zaključite. Ajde, Gordana. Evo, samo da vas pitam, muče nas ta priča, da li smo prihvatljivi ili nismo, s obzirom da ste već naglasili da
ukoliko imamo odluku, nismo dovršili projekt i nismo podnijeli zahtjev za isplatu, nismo prihvatljivi. Da li ikakve mogućnosti ima da se to razmotri ili će se to možda moći uključiti u idućem natječaju kao opcija da i mi koji još nismo povukli sredstva možemo biti prihvatljivi na idućem natječaju, jel? Kod restrukturiranja recimo. Na idućem ili na ovom natječaju? Pa bilo bi super da bude na ovom, ali ne znam je li izvedivo. Znači izvedivo je na način da ste prije podnošenja zahtjeva za potporu na ovaj natječaj podnijeli zahtjev za konačnu isplatu ili ukoliko vaša izvjesnost završetka prethodno odobrenog projekta je takva da se neće ostvariti, onda odustajanje od prethodno odobrenog projekta i prijava novog projekta, s tim da morate paziti dakle i na ranije odobrene troškove. Dakle u novom projektu oni moraju biti novi troškovi, ne možete stare troškove prilijepiti na novi projekt. Sve je to jasno, sve nam je jasno, samo smo se nadali da će biti možda opcija da unatoč tome što imamo samo odluku, a ne još isplatu i nismo priveli projekt kraju, da ćemo možda moći ući u ovaj natječaj kao prihvatljiv. Pa dobro, ali ovaj natječaj nadam se da nije posljednji za intervencije u vinarstvu i vi kad završite ovaj projekt moći ćete se prijaviti u novom natječaju, dakle sa novim projektom. Mislim da je to sličan, gotovo istovjetan uvjet koji postoji u mjerama ruralnog razvoja. To nije nekakva novost i to nije kriterij koji egzistira od jučer. Rezervacija sredstava prema samo jednom jedinom subjektu u više natječaja kumulira izloženost programa jednom subjektu. I ako on u konačnici onda odustane, drugi nisu imali priliku, a iskustva su takva da su nam odobreni projekti odustajali i tu je za nas umanjenje svih rizika ako subjekt koji ima odobren projekt završi svoj prethodni projekt, podnese zahtjev za konačnu isplatu, dakle ne mora on biti isplaćen do kraja, vi morate podnijeti zahtjev za konačnu isplatu, one aktivnosti koje ste imali prethodno odobren njih završiti ili od pojedinih troškova odustati, tada ćete moći u novi projekt uključiti ono što niste u prethodnom dovršili i raščlaniti s čim ste završili, a s čim nastavljate dalje. Tako da kažem, imate dovoljno vremena, mislim da danas ide mjera ulaganja, pa onda se prikuplja nekakvih 40 dana, vi ono što ste završili to podnesete zahtjev za konačnu isplatu, a onda definirajte u projektu što vam to još predstoji. Jel? Vidjeli ste da su nam najveći problem zadali oni projekti koji su bili sveobuhvatni, pa su onda još malo evaluirali kroz vrijeme prije početka, pa je onda došlo do niza promjena koje su prijavljivali i na kraju od svega toga je došlo do odustajanja, tako da te nekakve zamišljene projektne razine dosta su opasne po cijeli program. Znači, kako to kažu Englezi, moving target nam je najopasnija situacija. Kad nam se projekt stalno svakodnevno mijenja i onda nikako da se završi. Time nam stalno drži veliku rezervaciju sredstava, ne možemo ići ranije sa sljedećim natječajem jer su nam sredstva rezervirana, a onda se prijavitelji predomisle i odustanu. Evo, može neko sljedeći? Možete vi, Gordana, nastaviti slobodno. Pa evo, kad sam već online uživo, da li bi možda malo nam pojasnili samo i ove izračune prihvatljivih površina vinograda?
čisto malo da o tome možda nam kažete koju. Dobro. A recite, što vas konkretno zanima? Pa recimo, postoji taj, sad nemamo otvoreno po sebe, matematički izračun prihvatljivih površina. To je u jednom vodiču koji je izašao prije nego što je objavljen ovaj natječaj. Da li se mi možemo pozvati onda na te izračune prihvatljivih površina iz tog vodiča ili se držimo samo strogo pravilnika? A morate se, i ARKOD vodič i ovaj naš pravilnik su međusobno usklađeni. Znači, aktivnu površinu za koju se financijska potpora dodjeljuje čine redovi i sa strane jedna polovica međurednog razmaka, isto tako ispred i iza. Ona manipulativna površina koja nekim vinogradarima sad se povećava zbog strojne rezidbe, zbog upotrebe kombajna i tako dalje, ona ne ulazi ona ne prestaje biti vašim vinogradom, ali ona nije površina koja se restrukturira. Razumijete? Razumijem. To je isto kao da, šta ja znam, netko ima kanal ispred, pa onda ne može se okretati na toj površini, nego mora skratiti redove da bi se mogao okrenuti. Taj dio koji neće biti vinograd, znači on je samo obuhvaćen jednom polovicom međurednog razmaka, a ovo ostalo nije aktivna vinogradarska površina. Jasno. Hvala. Da. Molim. Može dalje. Evo još ćemo ovih do 15 minuta vam dati mogućnost da malo porazgovaramo, da budemo proaktivni. Netko je postavio pitanje o promjeni preseljenju vinograda sa površina koje su u kratkoročnom zakupu, ali su vinograd, na površine gdje njihovo korištenje ima trajni ugovor. Znači, ja mislim da ćemo to detaljnije odgovoriti pismeno, međutim, bitno je da subjekt koji prijavljuje ima u ovom trenutku podatke da sa površina koje se premještaju, proizvodi grožđe, ima one godišnje izjave o proizvodnji, i da je to vinograd kojim on u ovom trenutku raspolaže, i da je izvjesnost proizvodnje na položaju gdje ga premješta, za njega gospodarski razlog, u to ne sumnjam, tako da ja vjerujem da je taj dio i za projekt sigurnije, da površine s kojima će raspolagati i na koje će premjestiti vinograd, imaju trajni način raspolaganja, da je to pozitivni osvrt. Tako da mislim da ćemo to jasnije pojasniti u pisanom odgovoru. Tko je još htio s nama malo porazgovarati? Ajde, pa niste tako sramežljivi da vas moramo nagovarati.
Denis Bužić. A nemam za sad niš pametno. Ne da moram mami reći ovoga da nisam Pozdrav. pažljivo slušao. Može, pozdrav. Pozdrav, jel me čujete? Čujemo. Dobar dan. Evo ja sam htjela pitati jedno dosta važno pitanje za nas. Naime, vinarija je u fazi dobivanja, odnosno izlaska na tehnički pregled. Ali kako to biva sa gradnjom i svim, to je znači mjesec do 2, sad ne znam. Uglavnom mi imamo građevinsku dozvolu i imamo pravo građenja, ta 2 dokumenta, pa me zanima da li je to dovoljno ili je potrebno baš imati znači kompletno obavljen tehnički pregled, jel? Vi bi nastavili sa opremanjem. Samo opremanje, dakle opremanje vinskog podruma, odnosno i laboratorija. Molim kolegice iz agencije da se uključe, da li nam je uporabna dozvola ovoga neophodna u trenutku prijavljivanja na opremanje i ulaganjima. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Znači što se konkretnog pitanja tiče, uporabna dozvola bi trebala biti priložena uz zahtjev za potporu kod ulaganja u kupnju opreme. Znači u ovom konkretnom slučaju prijaviti na natječaj biste se mogli nakon dobivanja uporabne dozvole. Aha, jer u dokumentima piše da postoji nešto što se zove kada građevinski tehničar, odnosno nadzor izađe na teren, dobije sve papire i pošalje to uredu i ured samo kaže kao dobili smo dokumente, to je nešto prije tehničkog. Vi sad govorite o dokazu legalnosti građevine koji je u prilogu 1 natječaja, znači pobrojano što je sve dokaz legalnosti građevine, ovisno o zakonu o gradnji. Dobro. Znači u ovom konkretnom slučaju to ne bi bilo to. Znači u jednom momentu zakon o gradnji, kao što svi znamo, se mijenjao tijekom godina i u određenim izdanjima, ajmo tako reći, zakona su propisivane određene odredbe. Tako da konkretno sada u ovom slučaju vi ste pred ishođenje uporabne dozvole, što bi bio dokaz legalnosti objekta. Da, ali vrlo vjerojatno, obzirom na sve, teško ćemo dobiti uporabnu dozvolu do 24. Mi ćemo imati, ne znam, možda ćemo biti u postupku, ali vrlo teško, mislim, obzirom na sva čekanja i izlaske za tehnički pregled i to. Znači, jedino što moramo imati je uporabna dozvola, ne idu nikakvi dokumenti koji bi bili prethodovali istoj. Ne. Znači na ovaj konkretan natječaj, ukoliko nećete imati uporabnu dozvolu, nećete se moći prijaviti, ali to ne znači da kad ishodite uporabnu dozvolu, da na idući natječaj ne možete najnormalnije sudjelovati. U redu. I to je znači i bez obzira što bi samo za opremanje vinarije bili. Da, tako je. Znači nije dovoljna građevinska i pravo građenja. Ne. Okay. Dobro, hvala. Molim. Tako je, idemo dalje. Evo, već ste se malo ohrabrili. Hvala Ireni. Ajde, jedno pitanje za pozdrav. Marica. Kolega Vrbanek. Pozdrav svima. Javit ću se, kako sam sad bio prozvan, osjećam da sam bio i na početku prozvan.
Prije svega mislim da evo, hvala da smo imali prezentaciju i da smo prošli malo te mjere, da smo prošli ove tu detalje oko grešaka i tako dalje. Pohvalio bi ovaj tu maksimalni iznos odnosno maksimalni iznos troškova za mjeru ulaganja. Tako da evo, mislim da je to dosta dobar pomak dalje za buduće natječaje, tako i za ovaj. Neću puno toga komentirati, mislim da je više manje sve jasno. Slaćemo upita ako šta imamo konkretno. Poslali smo i mi sa 3 upita, pa evo, molimo da se službeno odgovori. I samo komentar bi bio da nekako mi se čini da opet imamo možda malo prekratak rok natječaja. Natječaj je objavljen tamo i prošli petak, tu smo izgubili 3 dana, dolazi nam i Uskrs i to neko uskršnjo vrijeme, tako da evo možda se razmotri i vidi eventualno da se produlji taj rok, jer ipak ovaj dio te nabave ide i preko EONE koja traje 14 dana, tako da evo možda to za razmisliti, a sve ostalo evo. Da, ne možemo ništa obećati oko produljenja, međutim imamo i jedan tijekom ovog tjedna tematski sastanak vezan za vinsku omotnicu ovdje između ministarstva i agencije. Vjerojatno će se i o tome razgovarati. Vidjet ćemo, dakle, ne bi bilo prvi ni posljednji put da se trajanje, barem za pojedinu intervenciju, bude produljilo. Međutim, oni koji namjeravaju se prijaviti nikako nam neće olakšati takvu odluku ako budu kalkulirali i čekali sa svojim prijavom. Znači, postoje 2 scenarija. Jedan je da se određeni broj prijava zaprimi na ovom natječaju, vidi koliko ih je došlo ukupno financijsko opterećenje izračuna prema potencijalima tih prijava. Ako je ono manje od raspoloživih sredstava za intervenciju, vrlo brzo ponovi novi natječaj. Što je po meni puno kvalitetnije i bolje, zato što je ovo natječaj koji bi trebao osigurati nekakve projekte koji će se unutar ovog programskog razdoblja završiti i eventualno jedan potencijal koji možda bude prenesen u novo programsko razdoblje, naravno pod uvjetima da su započeti, da su završili određeni nivo aktivnosti i tako dalje. Zatim da to budu projekti koji će moći povući određenu količinu predujmova. Tako da, kažem, za nas je u ovom trenutku jako važno da oni koji imaju izvjesne projekte da se prijave čim prije, da bi onda mogli vidjeti, imamo potencijala, možemo 2, 5, 7, 9 milijuna odobriti sada, ako više nema novaca, onda čekamo nekako novo vrijeme, a ako to samo 2, 3 milijuna, a još nam ostaje 7 i 9, onda idemo brže objaviti sljedeći natječaj. Mislim da smo se razumjeli i da na taj način budemo gledali na sljedećim našim sastancima da se što je moguće brže rezonira koliko je financijsko opterećenje prijava i da se može ići sa novim krugom natječaja. To je po meni jedan od mogućih izglednih scenarija koji bi mogao uslijediti nakon ovog natječaja. Ako je situacija onakva kako su najavljivali, da jako puno projekata čeka da se natječaj otvori, da će oni brzo sve podnijeti, onda možda nema problema, možda ćemo imati dovoljan broj projekata ovdje, pa ćemo čekati nova financijska sredstva i novo objavljivanje, s tim da vjerojatno ako se pravila neće bitno mijenjati, možda budemo imali i nekakvi novi natječaj u 2026. Jel? Tako da, 2027. Već sam malo ostario, da pa zbunjuje me godine. Evo, može, recite.
Benčić. Kolegice, slobodno čujemo, recite. Isključili ste mikrofon. Aha. Kolegica Benčić ne može uključiti mikrofon. Ajde, recite koju je isključio ovoga, pustite ženu da priča. Pa evo, možete napisati ovoga na chat traku ovoga, pa ćemo prokomentirati ako je moguće, još dok imam malo vremena. Ne znam da li tko može. Prvo, kolegica se ne može očito ovoga uključiti. Ako još netko drugi ima nešto za kazati. Evo, kaže kolegica, ima pitanje vezano uz kupnju poljoprivrednog zemljišta. Dakle, u pravu ste da je kupnja poljoprivrednog zemljišta jedino u okviru mjere ulaganja, dakle, na neki način dozvoljeni trošak. U restrukturiranju je neophodno osigurati raspolaganje zemljištem sa kojeg se vinograd premješta ili na kojem se vinograd unapređuje. Dakle, i nabava kupnje zemljišta nije u restrukturiranju vinograda prihvatljivi trošak. Kod ulaganja, dakle, vam je taj dio obuhvaćen, dakle, u članku, ako je brža od mene Irena, može ona se uključiti, dakle, kupnja nekretnine za Evo, uključujem se, ulaganje. Aha. Znači u članku 23 neprihvatljivi troškovi i ovo pitanje, ako ja dobro iščitavam, odnosi se striktno na kupnju poljoprivrednog zemljišta i odgovor na to pitanje je da, nije moguća kupnja poljoprivrednog zemljišta ukoliko projektom nije predviđena nikakva izgradnja, odnosno poboljšanje eventualno postojeće nekretnine na zemljištu. Znači, sama kupnja poljoprivrednog zemljišta ne. Da, jer je cijela mjera ulaganja vezana za poboljšanje, obnovu i modernizaciju, znači vinarije. Ako je to izgradnja novog objekta onda ne može biti niti na poljoprivrednom zemljištu, nego mora biti na zemljištu na kojem je dozvoljena gradnja, ako se ne varam. Hvala, Irena. Evo, ima još neko? Aha, Marijeta kaže da li je maksimalni iznos za promidžbu 80 ili 100.000 eura. Maksimalni prihvatljivi troškovi po projektu su 100.000 eura, tako piše u članku 29.
Pa evo, što se tiče odgovora na postavljena pitanja, ako ne budu bila prekomplicirana, onda ćete tijekom ovog tjedna dobiti, znači, na web stranici link gdje se nalaze prezentacije, gdje se nalazi znači, odgovori na ova pitanja. Evo, ako još neko ima nešto žurno, ako ne, evo, 11 sati je, ja vas sve još jednom srdačno pozdravljam u ime našeg tima iz Ministarstva poljoprivrede. Možete nam se obratiti na zajedničku web adresu vinarstvo.mp@mps.hr. Bilo je jedno lijepo iskustvo malo se podružiti s vama. Zahvaljujem kolegicama iz agencije na iscrpnosti da se iskristalizirala neka nova pitanja i neki novi postupci. Svima pozdrav do sljedeće prilike. Nadam se da će nekakvi konzultanti organizirati opet neku konferenciju pa da se uživo nađemo. Sad je već dosta prošlo od zadnjeg susreta, vi ste čak jedan imali možda međusobno ali ja nisam na tome drugom bio. Bit će nam drago da se i ovako fizički malo bolje podružimo. Do sljedeće prilike i do sljedećeg sastanka sa vama svima doviđenja. Pozdrav i želim vam puno uspjeha sa vašim prijavama na natječajima, dobro iskorištenje, dobru rezervaciju sredstava i što brži završetak prijavljenih projekata. Svima pozdrav, doviđenja. Pozdrav. Pozdrav.